Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Tema o kojoj ću danas govoriti jeste koncert Dine Merlina u Istanbulu i Gorana Bregovića u Ankari. Ukoliko želite da gledate moje naredne videe, ne zaboravite se pretplatiti kako biste dobili obavijesti o sljedećim videima. Mogu reći da su to moja dva omiljena koncerta koje sam posjetila u Turskoj i zbog toga sam željela baš o njima da govorim. I naravno podijelit ću i atmosferu s vama. Prvo ću krenuti od prvog koncerta koji sam posjetila u Turskoj, to je Dino Merlin u Istanbulu. Dino Merlin u Istanbulu došao je u maju 2018. godine. Tada sam studirala u Turskoj, bila sam na programu razmjene studenata Erasmus i tada sam posjetila ovaj koncert. Naravno, bila sam oduševljena kada sam vidjela da on dolazi, jer je to jedan od mojih omiljenih, najdražih pjevača. Kogod je posjetio jedan koncert Dine Merlina, zna otprilike kakvu on atmosferu pravi, kako zna da zabavi ljude, kako bude odlično na njegovom koncertu. Naravno, ja sam spremila videa da prenesem malo i na vas dio atmosfere sa koncerta u Istanbulu. Pa, pogledajmo zajedno. Slijedi koncert Gorana Bregovića u Ankari. To je bilo, čini mi se, jeste u novembru 2019. godine. Znam otprilike kakve on atmosfere pravi, nisam očekivala ništa manje od njega. Stvarno je bilo odlično, pa možemo pogledati zajedno atmosferu i sa koncerta Gorana Bregovića u Ankari. Thank you.
Hvala vam svima za gledanje. Ukoliko vam se video dopao, ne zaboravite lajkovati video, pretplatiti se kako biste dobili obavijesti o sljedećim videojima. Mi se vidimo u narednom videu. Do tada, ljubim vas!